Zahvaliti što ste došli. Došli ste u zaista velikom broju i idemo do kraja svojime. Odmah sada da kažem da nikakve tolerancije neće biti za alkohol, za vrijeđanje, za slovke, za bilo kakve vulgarne transparente. Dakle, s nama je sada policija ovdje koja će nas osiguravati cijeli putem. Idemo do Kuzminečke sa trasom koja ide od Avenije Dubrovnik. Idemo nakon toga na Jadranski most, na Horvaćansku, skroz do ulice Rudeške i onda idemo, skrećemo na Malogoričku i na kraju smo na Kuzminečkoj. Biciklisti idu prvi, nakon toga svi ostali. To jest, policija ide prije toga. Policija će krenuti sa onog tamo izlaza, iza vas, i odamo se prati. Ništa, ako je svima sve jasno, sam još da vam predstavim, ja sam organizator, ja sam Džo, za one koji nisu znali. Bravo, tu je! Bravo! Bravo, Džo! Skupine, Cip, Osman, Gogi, Voka, Mario, Sant, Nada i Ivo. Mađer! Mađer! Mađer, evo! Za medije, da je krv. Radi na platformi i da imamo i poslodavca ovdje blizu, to je partner firma. Pa evo, možete u zahtjevima, mi ćemo rado pokušati govoriti na pitanja koje imate. Na vaše zahtjeve, možemo evo, krenuti slobodno. Pa ja bih dao riječ kolegi Sivi, pošto sam prvi razgovor sa novinarima, pa evo, pošto si već govor. Već ovako, ono što smo već naglasili u medijima, dakle mi smo htio ići sa fair pričom, znači mi samo tražimo danas od vas, znači da ono što, znači danas da sa predstavnicima inicijative iza kojeg su svi ovi ljudi ovdje, znači imamo neki legitimitet, da se da vi dođete znači sa jamstvom za pregovore. A što se tiče samih pregovora i svih uvjeta koje ćemo mi imati, ja mislim da to nije vrijeme ni mjesto da mi ovdje to radimo, nego da to radimo u uredu u Kuzminečku. Znači, ovo je sve danas bilo vrlo dobro, znači upozorenje, dakle kao nekakva opozicija, mi samo od vas tražimo, znači mi vas ne mrzimo, mi vas ne znamo šta, znači mi samo želimo bolje uvjete i mi svi moramo se pripremiti za prvi treći. Žao nam je što je sve otišlo i u medije i ovako i onako, ta inicijativa je bila i prije, oko prvog, nažalost, sad je tako ispalo. Mi smo htjeli na jedan vrlo dobar način doći do situacije da nas poslušate, kakve probleme i tako dalje, znači mi smo sve uredno napravili, išli smo skroz
sa Šlučevog bili smo do ovdje i sve je bilo u redu. Ja bih htio da naš dijalog, da vi nama date jamstvo, pisano jamstvo, potpisano jamstvo, da ulazite kod javnog bilježnika, da, znači ne morate sada, za 5 minuta, ali bitno da mi dobijemo od vas, mi ćemo biti ovdje dok se to ne riješi. Kad se to napravi, mi ćemo se svi razići i onda ćemo jednostavno dogovoriti dalje. Jamstva su ta da svi koji su ovdje danas, da nitko apsolutno neće biti isključen, jer smo dobili čestitke. Ovo je napisao je tu mi ne opravdamo na ovaj način i to stvarno nije način da se ovako razgovaramo i putem društvenih mreža, ne znamo ko je ta osoba. Ovo je samo bio jedan upozoravajući dio, znači ono što sam rekao, dakle da naš razgovor jednostavno bude daleko od medija, iza zatvorenih vrata sa inicijativom u kojem jednostavno nama ljudi vjeruju i mi jednostavno želimo isposlovati što bolje rezultate i za nas, a i za vas na kraju krajeva, jer smo svjesni da sve to uzročno posljedično veze. Znači mi danas od vas, danas konkretno sada tražimo jamstva da uđemo u pregovore sa inicijativom sa tih 10 ljudi koji su ovdje, a jednostavno ljudi koji su iza nas će nas uvijek podržati, dakle vidjeli ste da imamo legitimitet. Ja mogu reći, znači vi ste, ne znam ste vi ili netko ili vaše inicijative, još početkom prvog mjeseca poslali mail gdje su mi tražili da se osobe predstave i tražili smo dijalog, otvorili smo tu komunikaciju. Sami znate da smo mi vrlo transparentni i otvoreni, uvijek komuniciramo sve unaprijed i jednostavno da smo tu za dijalog. Tako da podržavam, da idemo u tom smjeru. Neke stvari naravno ne možemo ovdje tu na ulici ispred zgrade razgovarati, tako da vas molimo, znači recite nam, dat ćemo vam mailove, javite nam se, dogovorit ćemo fiksan termin, kad ćemo se sjest, razgovarat ćemo sa predsjednicima i razgovarat ćemo sa predsjednicima partner firmi, znači jednostavno poslodavcima. Moramo da ljudi dobro da nisamo ja. Ovako mi imamo komunikaciju, moje ime Silvio Šimić, nije nikakav problem, svi ovi ostali ljudi imaju ime i prezime, znači mi ne možemo otići odavde ako mi ne dobijemo pisano jamstvo. Nije stvar da vi sad nama nešto dižete, napravite i tako dalje, znači mi ne možemo sada na jedan od najjačih dana u godini, znači ljudi mnogi normalno izgubiti neke financijske stvari, znači mi moramo dobiti od vas pisano jamstvo. Ne usmeno, zato što se s tim može manipulirati. Uopće nije bitno ko će ići na sastanak, neko od naših inicijativa svakako, neka budu i agregatori. Imamo i za njih puno toga za reći. Znači, neka budu i predstavnici sindikata, sve u redu, ali nama je bitno, znači da vi nama osobno, odnosno inicijativi dajete, znači ja sam tu preko 3 godine, znam apsolutno sve što je, dakle i apsolutno smo iskomunicirali sve na jedan normalan način, bez ikakvog vrijeđanja, bez ikakvog ovoga i vidite da je ova grupa ljudi od 200-250 ljudi bila potpuno u redu, mirna, bez ikakvih provokacija i tako dalje i mislim da smo zaslužili nakon 2-3 godine rada, znači od vas pisano jamstvo da uđemo u pregovore koji će biti iza zatvorenih vrata, a ne ovako na ovakav način. S jedne strane kasno, s druge strane kovo. Šta može poći po zimu? Medije, ovako. Prije svega zahvala medijima, zahvala ljudima koji su došli ovdje. Pomoglo je. Prije svega zahvala policiji na dobro obavljenom radu. I hvala još jedan put našim plavim herojima, koji su stvarno bili apsolutno dostojanstveni i zapravo pokazali želju da žele napraviti ono što znači žele poboljšati uvjete i tako dalje. Ono što zbog čega smo... Ono što zbog čega smo došli ovdje smo i dobili. Dobili smo jamstvo da ulazimo u razgovore i od strane
znači našeg partnera. Također, tu će sudjelovati agregati. Međutim, mi ćemo pokušavati apsolutno sve da svi naši zahtjevi koje ćete vi također navesti i u našim grupama i tako dalje, da ih usuglasimo i da na neki način ispregovaramo. Vremena nema puno, prvi treći je iza, znači, iza ugla i dakle, apsolutno dobili smo ono zbog čega smo se danas i okupili. Dakle, ja ću samo prečitati izjavu, dakle, i onda još može Marin, dakle, još direktno nešto reći, znači ovako. Znači, ovom potvrdom Volt Zagreb d.o. daje potvrdu da će se održati sastanak na kojem će sudjelovati predstavnici firme Volt, predstavnici poslodavca, odnosno partner firme, te partneri dostavljače, odnosno predstavnici inicijative koje možete vidjeti ovdje. Dakle, sve je jasno s imenima i prezimenima. Dakle, sastanak će se održati u najkraćem mogućem roku. Mi ćemo vam definitivno svima jasno reći, naglasiti kada on dolazi i te će se unaprijed prije sastanka dogovoriti točke. Međutim, što se tiče sadržaja sastanka i svih ostalih stvari, ja ću također reći medijima, to je ipak poslovna stvar s kojom ne možemo izlaziti iz medije, ali hvala vam puno stvarno na podršci, jer bez ovoga bismo dobili pohvale i od našeg, dakle, od direktora Marina za jako dobro napravljenu ovu situaciju. Znači, neko nije vjerovao da ćemo uspjeti, na kraju smo uspjeli. Dakle, uspjeli smo, sada kreću pregovori, sada smo ono što smo na ulici trebali napraviti, napravili smo, a onda nakon toga krećemo sa onim što je i ideja bila cijelog ovog prosvjeda i svega. Dakle, hvala još jedan. Bravo! Bravo! Par riječi s moje strane za početak, drago mi da otvaramo ovaj dijalog. Još u prvom mjesecu trudili smo se da otvorimo taj dijalog, ali evo ga, došlo je sada do toga. U svakom slučaju bitno je da idući korak bude razgovor između partner dostavljača, partner firmi koje su zapravo poslodavac i Volt Zagreba. Otvorit ćemo razgovore te ćemo sve zahtjeve koje inicijativa dostavljača koja se ovdje okupila ima na tom sastanku proći i vidjeti na koji način možemo odgovoriti na njih. Toliko to.